govornicu, uhvatila šolika. Iza nje govorit htjela golubova trojka. Kada ptica pričat želi, svojim pjevom sve ti veli. Jel je jezik ptiče groda, složila se teta roda. Ljudsko srce ne zna čuti male ptiče riječi. Jer nemaju što to ptica svijetu želi reći. Od uvijek ptičje tajne, sam ptičja stvar. Ako tajnu otkriješ, napraviš dar. Bye-bye, teacher.